Dragi moji ljudi, dobar dan. Subota ujutro, 9 sati. To je vrlo rano za irske standarde. Muški frizer. I dućan s cipelama. Je već sve proljetno i ljetno. To je vipreme za Valentinova. Lijepih stvari. Još uvijek ima nešto na služenju, na rasprodaji. Ali uglavnom lijepe ljetne i proljetne stvari. I sasvim ljetne sandale. U biti ovdje nema pravog ljetnog vremena. Ali obzirom da se puno putuje, onda ljeti, zimi, uglavnom nema problema za ljetnu garderobu, jer znači, kupe pa odu u Španiju ili negdje gdje je toplo i nosi sa sobom ljetnu garderobu. Znači, mi doista nema ovdje puno dana u kojima možete obući baš kratke rukave ili nešto na bretele ili japanke, ljetne sandale, jer jednostavno nije toliko toplo. Tako da, što se mene tiče, nema svrhe kupovati ljetnu garderobu. Ja, dakle, sam u prednosti. A najviše mi se ovdje sviđa što se tiče garderobe, znači što ljeti i zimi ide ista garderoba, s tim da zimi stavite jaknu preko i to je to. Možda neka deblja majica, malo tanja ljeti i to je, ali uglavnom nema ono drastične promjene u temperaturi i nema, znači, mijenjanje garderobe po ormaru, mještanje ljetna i zimska. To je to. Ovdje počinje tržnica.